Nažalost, dogovor nije postignut, mirenje neuspješno, sindikat zajedno ide u štrajk. Medicinske sestre, radiološki tehnolozi, laboranti, farmaceutski tehničari, cijeli, svi djelatnici u sustavu zdravstva idu u štrajk. Zašto? Ako postoje milijuni, silni milijuni za ratove, pa što ne može se naći koji milijun za zdravstvene djelatnike koji svoje zdravlje, svoj život postavljaju na svojim radilištima. Veliki odljev i laboranata i radiološkog tehnologa, medicinske sestara iz naših ustanova. Tko će danas, sutra raditi? Tko će liječiti naše pacijente? Ministarstvo zdravstva, odnosno vlada, uopće nema razumijevanje ni za djelatnike u zdravstvu, ni za naše pacijente. Što je sramotno. Što su vam rekli? Je li išto vodilo u smjeru neki dogovor? Pa šta sam... Apsolutno ništa. Davali su neka pusta obećanja, lažne nade, pa ponovno sastanke mirenja. Mi na to ne možemo pristati. Jednostavno nema vremena. Kad? Znači, staće kompletna dijagnostika u većini zdravstvenih ustanova u Republici Hrvatskoj. Znači, neće biti magnetske rezonance, neće se obrađivati uzorci krvi, neće biti rengena, neće biti apsolutno ničega. Nažalost, žao mi je pacijenata, žao mi je, ali međutim, nemamo drugog izbora nego ići štrajk. Mi od trećeg mjeseca pozivamo Ministarstvo zdravstva na sastanak, nismo dobili ni jedan jedini poziv. Tek kad smo najavili štrajk, oni su se udostojali sjesti i razgovarati s nama. Što nije žalosno, sedam mjeseci nisu nazvali na razgovor. Možete li samo podsjetiti što vi točno tražite, odnosno što ste tražili? Znači, mi tražimo izmjenu i dopunu uredbe o koeficijentima. Za koliko ste vi zakinuti u odnosu za ostale, odnosno kolika povećanja? Pogledajte, znači, žalosna je činjenica što radiološki tehnolog, laborant, djelatni u sanitarskom prijevozu imaju osnovnu plaću 1300 eura, a saborski zastupnici koji se nekad pojave, nekad ne pojave na sjednici imaju 5-6 tisuća eura plaću. Pa nije to sramotna. Milijuni idu u Ukrajinu. Sramota. Jednostavno došla voda do grla i mi krećemo, nažalost, na veliku žalost naših pacijenata i nas, moramo ići što. Možemo li čuti i vaše kolege?